Slušate Radio Kaj 9 sati i 30 minuta. Zagrebački prsten. Zagrebačke županije. Na Radio Kaj. Ministarstvo poljoprivrede započelo je kampanju za promociju ovogodišnjih natječaja iz programa ruralnog razvoja 2014-2020 za mjeru 4 i mjeru 6, te će održati radionice kako bi približili postupak i način prijave na natječaj. Za potencijalne korisnike s područja Zagrebačke županije radionice će se održati u petak 2. ožujka u kinodvorani Ministarstva gospodarstva u Zagrebu, i to za restrukturiranje, modernizacije, povećanje konkurentnosti poljoprivrednih gospodarstava od 12 sati, te za potporu ulaganja u pokretanje nepoljoprivrednih djelatnosti od 10 sati. Prijaviti se možete putem mrežne stranice Zagrebačke županije. Na dnevnom redu današnje sjednice Skupštine Zagrebačke županije više od 50 točaka, a velik broj njih vezan je uz preimenovanja članova raznih skupštinskih odbora, kao i izmjene dopune predloga odluke vezanih uz dodatne izmjene proračunskih županijskih stavki. Početak je u 11 sati. Izložba Očistimo Hrvatsku od autoolupina Powered by Renault uz potporu Zagrebačke županije bit će otvorena danas u izložbenom prostoru Turističke zajednice Zagrebačke županije u Zagrebu od 11 sati. Fotograf Romeo Ibrišević prije 14 godina započeo akciju Očistimo Hrvatsku od autoolupina. Nakana je bila osvijestiti građane o važnosti očuvanja prirode i okoliša kao temeljnih vrijednosti života pojedinaca i društva. Uz pomoć mnogih zaljubljenika u prirodu, tijekom akcije prošao je više od 200.000 km uklonivši više od 15.000 automobilskih olupina iz nacionalnih parkova i parkova prirode. Na izložbi će biti predstavljena djela umjetnika čiji je rad nadahnula akcija i fotografija Romea Ibriševića koji žive i rade u Zagrebačkoj županiji. Tradicionalne valentinske spelancije Huncutarije danas organizira Zavičajno ekološko društvo Zaprešić. Program će se održati u klubu umirovljenika od 19 sati. Zagrebački prsten. Zagrebačke županije. Na Radio Kaj. Inače, danas uglavnom biti sunčano, povremeno biše umjerene na oblake, vjetar slab, temperatura zraka, ona dnevna između 3 i 6 stupnjeva. Odebrano za vas. Pogledajte ponudu. Da se daleko čuje vaš glas. Na www.mikronis.hr i na Radio Kaj. Mikronis. Je ponoć, ona zove o pomoć, rođendan svoj, bez dragoga slavi, došli su svi, samo on nije, kakav je to je, znala i prije. Prošla je Finskoć, ona zove o pomoć, rođendan svoj, bez ljubavi, sve svoje snove, njemu je dala, cijelu je noć, pomoć da zvala. Obriši suze svoje mala, previše si vjerovala, vjerovala toj barabi, što te ne čuva i ne brani. Obriši suze, nije vrijedan, tvojih suza baš nije dan.
glazbeni program Radija Kai.